U toku je nova runda pregovora između Rusije i Ukrajine u regiji Brest u Bjelorusiji. Pregovori bi trebali ići u smjeru prekida vatre kako bi se napravio humanitarni koridor. U međuvremenu, ruska agresija je nastavljena. Rusi su okupirali grad Harson. Iz UN-a su potvrdili da je od početka invazije poginulo 249 civila, a broj ljudi koji su napustili Ukrajinu dostigao je milion. Emmanuel Macron je nakon razgovora sa Putinom kazao da najgore tek dolazi. Detaljnije u prilogu. Osmi je dan agresije na Ukrajinu. Iako vojno oslabljeni, Rusi su ipak uspjeli zauzeti strateški važan lučki grad Herson. Grad sa 280.000 stanovnika, ruska vojska je nakon dugih i teških borbi uspjela zauzeti. Potvrdio je to gradonačelnik ovog grada. On je kazao da su ruske trupe ušle u zgradu gradskog vijeća i uvele policijski sat za građane Hersona, a stanovnike je pozvao da poštuju uslove koje su postavile ruske snage, kako bi se i dalje vijorila ukrajinska zastava. Oni uključuju izlazak samo u grupama od najviše dvoje ljudi, a dopušta se ulazak u grad samo automobilima koji prevoze hranu, lijekove i druge potrepštine, vozeći minimalnom brzinom. Iz ukrajinskog grada Mariupolja stižu dramatični apeli. Zamjenik gradonačelnika Mariupolja je kazao da je grad pod opsadom i da se već 26 sati granatira i raketira bez prestanka. Zatražio je vojnu pomoć, upozorivši da je grad na rubu humanitarne katastrofe. U svom jutrošnjem obraćanju svijetu, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski kazao je da će Rusi biti istjerani iz bilo kojeg grada koji zauzmu. Naša vojska, naši granični policajci, naša odbrana, čak i obični poljoprivrednici svaki dan zarobljavaju rusku vojsku i svi govore samo jedno, ne znaju zašto su ovdje. Uprkos tome što ih je 10 puta više, moral neprijatelja stalno se pogoršava. Sve više okupatora bježi natrag u Rusiju. Svaki napadač treba da zna, suočit će se sa žestokim otporom Ukrajinaca i zauvijek zapamtiti da se nećemo odreći onoga što je naše. U cilju prestanka ruske agresije na Ukrajinu nastavljeni su mirovni pregovori koji do sada nisu dali konkretne rezultate, ali jesu usaglašene neke tačke o kojima bi se eventualno moglo raspravljati. Rusija i dalje insistira na demilitarizaciji Ukrajine, ali ukrajinska delegacija nije spremna na takav kompromis. Uslov ukrajinskih pregovarača je uspostavljanje humanitarnih koridora, odnosno ruta za bijeg civila iz područja kojima se odvijaju borbe. Uoči početka pregovora poruku je uputio Volodimir Zelenski. Toliko puta su htjeli da nas unište, nisu uspjeli. Toliko smo toga prošli, a ako neko misli da će se Ukrajinci nakon što sve ovo savladaju uplašiti, slomiti ili predati, on ne zna ništa o Ukrajini. Idi kući da zaštitiš ljude koji govore ruski. Na listi važnih stvari za Vladimira Putina nije sigurnost njegovih građana, već samo ruski vojni ciljevi. U telefonskom razgovoru sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom, Putin je kazao da je cilj agresije na Ukrajinu demilitarizacija i neutralni status, kako sa njene teritorije ne bi prijetila opasnost za Rusiju. Naglasio je i da će pokušaj Kijeva da kupi vrijeme odugovlačenjem pregovora dovesti samo do toga da se u pregovaračkoj poziciji Moskve pojave novi uslovi. Ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov kazao je da se pregovori mogu održati samo uz uslov ravnopravnosti. Dok se pokušava iznaći rješenje, Lavrov ne doprinosi deeskalaciji, a svakom riječju sve više izaziva gnušanje svijeta. Na održanoj konferenciji za medije Lavrov je poručio da je ruski cilj riješiti se nacista u Ukrajini. Siguran sam da će se naši partneri sa Zapada smiriti i tražiti rješenje kroz dijalog. Zapad nam pokušava nametnuti vlastitu sliku budućnosti Europe. Napoleon i Hitler su imali cilj staviti cijelu Europu pod svoju kontrolu. Sada to žele napraviti Amerikanci. Vjerujem da će histerija prestati. Za ostatak svijeta ruska agresija na Ukrajinu nije histerija, nego otvoren napad na civilizacijske vrijednosti, ne samo u Ukrajini, nego u cijelom svijetu. Ta histerija, kako je Rusi nazivaju i time opravdavaju ratne zločine koje čine, odnijela je oko 2000 ljudskih života, a preko milion ljudi moralo je napustiti svoju domovinu.